U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Bože, naš nebeski Oče, s velikom radošću i zahvalnošću dolazimo pred Tebe kako bismo proslavili rođenje Blažene Djevice Marije, Tvoje izabrane službenice. U svojoj neizmjernoj mudrosti i ljubavi odabrao si Mariju da bude majka Tvog Sina, našeg Spasitelja Isusa Krista. Kroz njezino rođenje započelo je ispunjenje Tvoga velikog plana spasenja i zato Te danas slavimo i zahvaljujemo Ti na ovoj velikoj milosti. Molimo Te, Gospodine, da nas po ovoj trodnevnici Marijina rođenja približiš njoj i preko nje Tvome Sinu. Pomozi nam da slijedimo njezin primjer vjere, poslušnosti i ljubavi prema Tebi. Otvori naša srca kako bismo poput Marije uvijek rekli da Tvojoj svetoj volji, bez straha i s potpunim povjerenjem. Neka ova molitva bude prigoda da produbimo svoju vjeru i rastemo u ljubavi prema Tebi. Po zagovoru Blažene Djevice Marije, koju slavimo ovih dana, podari nam milosti koje su nam potrebne da hodimo putem svetosti. Po Kristu Gospodinu našem. Amen. Iz knjige proroka Izaije. Zato će vam sam Gospodin dati znak. Evo, djevica će začeti i roditi sina i nadjenit će mu ime Emanuel. Poslušajmo sada razmatranje. Marijino rođenje ima ključnu ulogu u Božjem planu spasenja čovječanstva. Kada promišljamo o njenom dolasku na svijet, svjesni smo da se u tom trenutku počelo ispunjavati ono što su proroci stoljećima navještali. Marija nije bila obična žena, već odabrana, posebna duša koju je Bog još od njezinog začeća oslobodio istočnog griha. Ova jedinstvena povlastica, poznata kao bezgrešno začeće, nije samo znak Božje ljubavi prema njoj, nego i prema cijelom čovječanstvu, jer kroz nju dolazi naš Spasitelj Isus Krist. Promišljanje o Marijinu rođenju nas vraća na samu srž Božje brige za svoje stvorenje. Od samog početka ljudske povijesti, Bog je imao plan za naše spasenje. Adamov i Evin pad u grijeh nije bio kraj Božje ljubavi prema čovjeku, nego početak puta koji će dovesti do rođenja Isusa Krista, Spasitelja svijeta. Marija je ključna figura u tom planu. Njezino rođenje označava početak novog razdoblja, razdoblja nade i iščekivanja. Marija nije samo simbol poslušnosti i poniznosti, nego i simbol ljudske slobode koja se ispunjava u Božjoj volji. Njezino rođenje je kao svjetlo u tami, početak Božje prisutnosti u svijetu na posve novi način. Bog je kroz Marijino rođenje pokazao da i mali, obični ljudi, rođeni u skromnim okolnostima, mogu biti pozvani na velike stvari. Marija, iako rođena u malenom, nepoznatom selu, postala je majka Božja i majka svih nas. Razmišljajući o Mariji, možemo se pitati kako Bog djeluje u našem životu. Jesmo li mi svjesni Božjeg plana za nas? Marijino rođenje podsjeća nas da Bog uvijek djeluje, i to često na načine koje ne možemo odmah prepoznati. Njezino prihvaćanje Božjeg plana kasnije u životu primjer je vjere i pouzdanja koje i mi trebamo imati. Kroz njezino rođenje pozvani smo da se prisjetimo kako Bog vodi svaki trenutak našeg života i da nikad ne prestajemo vjerovati da On ima plan za svakoga od nas, ma koliko se taj plan ponekad činio nejasnim ili teškim. Marija nas uči kako prepoznati Božji plan, čak i kada ga ne razumijemo u potpunosti. Ona je od djetinjstva živjela jednostavnim životom, vjerojatno ni ne sluteći da će jednog dana postati majka Spasitelja. Ali njezino srce bilo je uvijek otvoreno za Boga i kada je došao trenutak, spremno je rekla svoje da. To da
nije bilo samo njezin osobni čin, već čin koji je otvorio vrata spasenju za cijelo čovječanstvo. Marijino rođenje također nas podsjeća na važnost obitelji. Njezini roditelji, sveti Joakim i sveta Ana, vjerni su primjer roditelja koji mole za svoju djecu i koji su otvoreni Božjem planu. Kroz njihove molitve Bog im je dao Mariju. Njihova ljubav i vjera odigrale su važnu ulogu u Marijinom oblikovanju kao žene koja će jednog dana postati majka Božja. Stoga, dok se prisjećamo Marijina rođenja, neka to bude vrijeme kada zahvaljujemo Bogu za naše vlastito rođenje i za našu obitelj. Neka budemo svjesni Božjeg plana za naš život, čak i kada se čini da je teško razumjeti što On želi od nas. Neka nas Marijino rođenje potakne da rastemo u vjeri i da uvijek budemo spremni reći da Božjem pozivu, kao što je i ona učinila. Iznesimo sada svoje molitve Gospodinu. Gospodine, hvala ti što si nam u blaženoj djevici Mariji dao početak našeg spasenja. Po njezinu rođenju započela je nova nada za cijelo čovječanstvo. Molimo te, daj nam milost da prepoznamo tvoj plan u našem životu. Molimo te. Gospodine, usliši nas. Bože, ti si u Mariji stvorio uzor savršenog predanja tvoje volji. Pomozi nam, Gospodine, da poput nje uvijek budemo otvoreni tvojim planovima i spremni prihvatiti ih bez straha. Molimo te. Gospodine, usliši nas. Oče nebeski, zahvaljujemo ti što si po Marijinom rođenju započeo ispunjenje obećanja spasenja. Neka i mi budemo svjetlo svijeta kao što je Marija bila, služeći tvojoj volji svakog dana, molimo te. Gospodine, usliši nas. Gospodine, ti si blaženu djevicu Mariju izabrao za majku našeg spasitelja. Daj nam da po njezinu zagovoru uvijek budemo vjerni tebi i tvome planu ljubavi, molimo te. Gospodine, usliši nas. Bože, po Marijinom rođenju otkrio si svoju ljubav i brigu za čovječanstvo. Podaj nam, Gospodine, srce koje će uvijek biti otvoreno tvojoj ljubavi, kako bismo i mi donijeli tvoje svjetlo u svijet, molimo te. Gospodine, usliši nas. Pomolimo se sada kako nas je naučio Gospodin Isus Krist. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljestvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. Pomolimo se. Gospodine, zahvaljujemo ti na daru ove molitve i na prisutnosti tvoje milosti u našim srcima. Zahvalni smo što si nam dao blaženu djevicu Mariju kao svijetli primjer kako se u potpunosti predati tvojoj svetoj volji. Njezino rođenje je početak našeg spasenja i mi ti danas zahvaljujemo na tvojoj mudrosti i ljubavi koja djeluje kroz povijest od rođenja Marije do Isusova dolaska. Molimo te, Gospodine, da nam po zagoru blažene djevice Marije podariš snagu da budemo vjerni tebi u svakodnevnim situacijama našeg života. Neka nas njezin primjer poslušnosti i povjerenja u tvoju volju nadahnjuje u svim kušnjama i izazovima koje susrećemo. Podari nam mir i sigurnost u tvojoj ljubavi, znajući da si uvijek uz nas, čak i u trenucima neizvjesnosti. Neka nas Marijino rođenje uvijek podsjeća na tvoj plan za naš život i neka nas njezin zagovor vodi kroz sve naše dane. Po Kristu, Gospodinu našem.
Amen. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen.